Iza nas je još jedna nedelja koju s tradicijom započinjemo pregledom Istočnog fronta, da je u suštini Ukrajinci dalje ulaze u tu sivu zonu i istroše ljudske i materijalne resurse. Manje više tu sve staje u tu rečenicu. Ono što je zanimljivo su ti čudni događaje koji su se desili za vikend u Rusiji, gdje u stvari niko baš ni ne zna šta se tačno desilo, to sve oko Wagnera i to kretanje na Mosku, što ih na primjer nisu pržili, što ovo, što ono. Tako da ja lično sam najskloniji mišljenju da je u pitanju neka takozvana ruska maskirovka, ali ono sa kojim ciljem i zašto ne znam, ali udareno je ozbiljno izgleda na grupaciju oko Šojgua i oko Gerasimova i na još neke. Neki ljudi koji izdovolje da su bliski Putinu, Wagner iz vojne komande su negde jednostavno sklonjeni, prebačeni u neke komandne centre ko zna gde, poput Kurovikina. Ali sve o svemu tek ćemo u narednim nedeljama u stvari vidjeti šta je ovo sve tačno bilo. Ono što je možda zanimljivo na tenku, vidjeli smo da je moderna zapadna tehnika na kopnu inferiorna u odnosu na sovjetsku, a kamoli novu rusku. Tako da za američku industriju na novim modelima čeka mnogo lepih evropskih para. Što se tiče Balkana i Srbije, ima zanimljivih dešavanja. Imali smo Vidovdan van Gazimestana u Gračanici. Imali smo ponovno istorijski dogovor o izborima u 4 opštine. Ja imamo i to da se Srbije dalje hapse i tako, šta da vam kažem, možda ih nekad i puste, mislim jadno i bedno. Mi dalje tu se šetkamo nešto i pokazujemo neku vojnu silu, ali suštinski svi mi znamo da to sad neće krenuti. Možda još najzanimljivije povlačenje nemačkog kontingenta sa prostora Kosova i Metohije, što vjerovatno može da, što ponovo potvrđuje priča o tome da Amerikanci i Rusi nisu baš u sjajnim odnosima. Protesti u Srbiji, pa to nisu već manje više možemo da konstatujemo propali. To se jedno 8 do 10 puta smanjila masa i na zadnjem je bilo i nacionalnih i ovih liberalnih. Jeli, vidjelo se po grupacijama zastava i parola, tako da tu ide ka punom krahu. Protest za Vidovdan je možda ima 2-2.500 ljudi, koliko sam ja vidio po slikama, nisam stigao da odem. Tako da sa te strane vlast može da već sad otvori šampanjac, što se toga tiče. Liberali podeljeni. Očigledno će ostatak desnice sve više deluje vrlo moguće ići bez DSS-a, bar za sada deluje. Ništa od tog pokreta za državu ili šta god to bilo ni na Vidovdan se nije desilo. A ono što je zanimljivo, vlast Republike Srpske, dakle, proturila je kroz parlament da se poništavaju sve te antidejtonske gluposti, taj nametnuti ustavni sud i sve odluke itd. itd. Tako da sa te strane to konačno ja lično smatram pozitivno vešću, gdje deo poslanika opozicije to neočekivano podržao, drugi deo se samo nije pojavio na sednici Narodnog parlamenta Republike Srpske. Iz Sarajeva vrište i prete, ali svi mi dobro znamo da ne mogu ništa, mislim šta ono sprečit će da tulumbe iz Sarajeva završi u Banja Luci, mislim, a je budemo realni šta oni tu mogu da urade, ne mogu ništa, tako da za te strane da pohvalimo vlast Republike Srpske koje su uspjele i da spriječe da se na nivou Unije BiH priznaju dokumenta takozvane samozvane Republike Kosovo, a inače ih Srbija priznala. Vrlo jadno, ali šta ćete, to je istinito. Što tiče drugih događaja, u Francuskoj su opet buknuli proteste, ali nemaju veze sa prethodnim. Dakle, neki Alžirac je poginuo u sukobu sa francuskom policijom. Ja sad ne znam detalje slučaja, ali u suštini zbog toga je planulo u nekoliko gradova Republike Francuske. Saznali smo da je preminula još jedna žrtva od teško ranjenih u pucnjavi u selima oko Mladanovca. Tako da se broj tragično poginulih, nažalost, i povećao i ove posljednje nedelje juna godine gospodnje 2023. odnosno godine Hristove ere. Što se tiče ostalog, juli i avgust će vjerovatno biti zatišje, možda na frontu neće, ali što se tiče političkih događaja, To obično bude zatišje i verovatno će nas onda dočekati vruća jesen sa novim nastavkom poskupljenja. Pre svega nas brinu režije i hrana, ono što utiče na svaku porodicu. Nije baš da smo mi nešto preterano obitavali po restoranima itd. kao Nemci. Jeli? Tako da očekujemo težu jesen nego prošlu. I vidjet ćemo kako će sve to da utiče na celokupnu sliku i situaciju u društvu. Što se tiče onih koji su protiv ove vlasti, a nisu spremni da podrže nekog u opoziciji, šta da vam kažem ljudi, nažalost ne vidimo nikog novog da se tu nešto pojavljuje i da ga možemo smatrati iskrenim Srbinom i iskrenim patriotom. Šta da kažemo, sad kad se završi za koji dan ovo maratonsko skupštinsko zasedanje, možemo da očekujemo da će naša politička elita na odmore po destinacijama i mjestima koje obični građani Srbije ne mogu ni da zamisle, a mnogi ni ove godine neće otići nigde, jer ne bi želeli da rizikuju da na jesen imaju za račune. Stanje u društvu, nestruka nastavlja da nas bruka. Šta da vam kažem, nekvalifikovani ljudi koje svi mi izdržavamo i dalje parazitiraju na grbači svih nas i polako, ali sigurno sve više razjedaju i razbijaju ostataka ove naše srpske države. A možda bi bilo dobro da taj sistem skroz pukne i da napravimo novi koji će biti iole funkcionalan, jer ovo je više stvarno smešno. Licemerje neoliberala na protestima se ponovo videlo. Na kraju im je čak i njihova vedeta Ivan Ivanović zasmetao, jer se tu i tamo u svojoj humorističkoj emisiji našali na račun Hrvata, nemojte brat, da nije lepo neoliberalima, srbomrcima dirati njima vrlo dragu braću Hrvate, jer ipak niko nije potamanio u konclogorima Srba više nego li Ustaše, a njima su Srbi mrski, svako ko je potamanio Srbe, ta je kulik. Pretpostavit ćemo da je to ta njihova logika razmišljanja. Pa dobro, vidjeli smo i da nam predlažu zamjenu zastave Srbije, kakva god je ono glupo s kojom su mahali neki. I tako, mislim, nadajmo se da neki su to sigurno lepo naplatili od strane ovog režima, ali neki, morat ćemo da se složimo, nisu plaćeni, nego su samo idioti. Jer stvarno ne znam kako se pobeđuje na izborima kad se ide protiv 85 do 90% srpskog stanovništva. Mislim, nek mi to neko objasni kako je to moguće. Mislim, stvarno bih to voleo da vidim, mislim, znam da nikad neće vidjeti jer se to nikada neće desiti. I tako, dobri moji ljudi, šta da vam kažemo, igraju se Rusi igrica, igra se Zapad igrica, na frontu krvavo i dalje, u Srbiji se ne zna više ko koga, a ne sumnjamo da će biti još gora jesen nego li što je sada. Vremenski uslovi koji su nam bili na proleće, uspješno su nam potamanili šljive, tako da šta kažemo ljudi, bit će i manje rakije, da se leči depresija preko zime. Cena otkupa stoke nije skočila, čak je pala 10-20 dinara, međutim to naše klaničare nije sputalo u tome da dignu cene i svinjski buk je uspio da probije 850 dinara po kilogramu, ali kao što smo rekli, čekamo jesen i očekujemo ga na 1000 dinara. I sve u svemu, situacija je takva da nam spasa nema, a da propasti nećemo i da će se to nastaviti, jer na kraju krajeva iz nekog razloga mi Srbi izgleda još uvijek trebamo Bogu i još uvijek hodimo ovom planetom, zemljom. I onda kad deluje da je sve izgubljeno i da je sve najgore, Mi uradimo nešto što uspe da zadivi svet, a vjerovatno će tako biti i ovim teškim, trusnim godinama koje su pred nama. Toliko za ovo naše slušanje, čujemo se za nedelju dana.